Tako je, nalazimo se na Gornjem gradu, na Vidikovcu. Ovo je jedno od najfotografiranijih mjesta u gradu i jedno od omiljenih izletišta turistima. Neslužbeno doznajem da se broj turista povećao za 8% u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Najviše turista nam dolazi iz Južne Koreje i Amerike. Povećanom broju turista svakako doprinose razne ljetne manifestacije. Jedna od njih je i Ljeto na Štrosu. I upravo zbog velikog interesa domaćih i stranih gostiju, organizatori Ljeta na Štrosu odlučili su produljiti manifestaciju, tako da će se umjesto do 2. rujna manifestacija održati do kraja sezone. U prijevodu to je još nekih 30 koncerata, 30 kazališnih predstava i 30 likovnih radionica. A popularna ljetna manifestacija Ljeto na Maksimiru, koja se održava svake nedjelje u srpnju i kolovozu, poziva vas ovu nedjelju da dođete na koncert Drage Diklića. Ulaz je slobodan, a početak je u 18 sati. Eto, s lijepim vijestima se odjavljujemo, ali nažalost ne tako lijepe vijesti očekuju nas u Dumovcu iz Znojine Arke, odakle ćemo se javiti oko 8:30. I ona je već najavila da će se baviti životinjama, jer nije jednostavna situacija u Znojinoj Arki. Ivana, o čemu se radi? Evo, ovo je moja ljubav na prvi pogled. Ovo je Elliot, on ima 3,5 mjeseca i ovdje u Znojinu Arku došao je prije neka 2 mjeseca. Bio je ostavljen ispred skloništa u kutiji. Elliot je samo jedan od brojnih pasa ovdje u Dumovcu, u Znojinoj Arci, koji bi uskoro mogli ostati bez hrane. S nama je volonterka Zorica. Nešto hrane ima, do kada će trajati te zalihe? Pa na sreću ljudi su se javili i uspjeli smo skupiti nešto hrane, inače smo imali hrane za jedno 4 dana, što se tiče naših prihvatilišta. Jer se ne računa da su nam pesi stacionirani na veterinarskom fakultetu i nažalost i na čuvanju smo prisiljeni dati jer nemamo prostora. Skupili smo nešto hrane i problem nam je sa štencima. Mi za štence sad nemamo hrane. Nažalost, ostavljeni su, mi nemamo srca to ne uzeti jer ostave ovdje u kartonskoj kutiji. Nemate uopće više hrane za štence? Za štence smo jako na pola vreće, da vam iskreno, jedno za štenca, imamo jedno 10 ovdje štenaca. I na koji način vam ljudi mogu pomoći? Pa eto, može nam donijeti u naše prihvatilište ili na veterinarski fakultet. U koje vrijeme, kada? Radno vrijeme na veterinarskom fakultetu je od 9 do 12, a popodne od 5 do 7, a u našem prihvatilištu jutro od 9:30 do 13:30 i popodne od 4 do 19:30. Svi ovi psići su vrlo skromni, oni ne zahtijevaju skupu hranu. Kakvu hranu je najbolje da se donese? Pa mi obično ljudima molimo donesite nam količinski, ne kvalitetu. Bilo bi idealno kad bi mogli dobiti kvalitetniju hranu, jer ima tu i stariji peseka koji stvarno im zahtijevaju. Nažalost, konzerve jako dugo nisu jeli, jer jednostavno nismo u mogućnosti dati topis. Znači, dobe isključivo suhu hranu, količina nam je važna. Eto, pa dobre volje, ko ima dobru volju da nam donese bilo šta donira. Koliko je trenutačno ovdje pasa? Pa ovdje u prosjeku, sad ako ne računam štence, svi smo, znači svi boksaju se nam puni, negdje oko 80 pasa nam je ovdje. I koliko, recimo, u prosjeku, koliko tjedno ovdje dođe pasa? Pa nažalost ne dolazi ovdje psi, mi radimo isključivo ranjene pse koji nažalost dolaze na veterinarski fakultet. Tamo su stacionirani na obradi, dali operacije dok se ne izliječe i onda tek dolaze u naše prihvatilište. Ali problem što su nam nažalost psi na veterinarskom fakultetu i predugo, jer nemamo mjesta, imamo veliki povrat životinja. Ljudi uzmu, zanesu se, dali štence, pa to odraste, pa nakon 2-3 godine ili 5 godina, doslovce i 6 godina nam vrate, ili je naraso preveliki ili ima neka prevelika obaveza, mislim teška je situacija, znam da ljudi bez posla, ali nije rješenje psa vratiti nama ili mislim oni, to je za njih sve šok. A što se tiče udomljavanja, kakva je situacija? Pa imamo nešto udomljavanje, malo smo postrožili kriterije, jer velim da ljudi dobro razmisle, odluče, prespavaju ako ne znaju kada šta da uzmu i da uzimaju za daljnjih 10-15 godina. Ukoliko ostanete bez zalihe hrane, što će biti s ovim psićima? Pa neće se, to se ne smije dogoditi. Na sreću nam se nikad ni dogodilo, zahvaljujući ljudima dobre volje, evo preko Fejsa ili molimo, i nikad se još ni dogodilo da smo ostali bez hrane. Malo nam se ulovi panika kad vam dođete na jedno 5 vreća, a nama samo ovdje u prihvatilištu, ovdje u prosjeku 30 kila suje hrane dnevno, znači prihvatilište. Gdje je veterinarski fakultet, gdje su psi koji su nam nažalost na čuvanju? Hvala vam. Evo, za razliku od susjednog gradskog prihvatilišta za pse, Znojina Arka ne dobiva financijsku pomoć od grada, stoga svi ovi psići uistinu ovise o vašoj dobroj volji i o vašoj pomoći. Za sada toliko od nas.
prostor.